Hrvatski sabor je predstavničko tijelo građana i građanki. To znači da zastupnike i zastupnice u Hrvatski sabor biraju izravno punoljetni državljani i državljanke RH. U Hrvatski sabor bira se 151 zastupnik i zastupnica u 12 izbornih jedinica. Što to točno znači? Teritorijalno područje RH podijeljeno je na 10 izbornih jedinica. U svakoj od tih 10 jedinica bira se 14 zastupnika i zastupnica. U 11. izbornoj jedinici 3 zastupnika biraju hrvatski državljani koji nemaju prebivalište u RH i još 8 zastupnika biraju pripadnici i pripadnice nacionalnih manjina u 12. izbornoj jedinici. Na parlamentarnim izborima birači glasaju za jednu kandidacijsku listu, a na toj listi mogu izabrati i jednog kandidata ili kandidatkinju kojoj će dati preferencijalni glas. No, kako se od svih kandidacijskih lista u svim izbornim jedinicama odredi koji će nas točno zastupnici i zastupnice predstavljati u Saboru? To ovisi o tome kakav je izborni sustav na snazi u pojedinoj zemlji. U svakom izbornom sustavu postoji način pretvaranja glasova u predstavničke mandate. U Hrvatskoj u 11 izbornih jedinica primjenjuje se razmjerni izborni sustav. To podrazumijeva da mandate dobivaju kandidacijske liste razmjerno broju dobivenih glasova na izborima. Ovakvim se izbornim sustavom želi postići što pravednije predstavljanje različitih političkih opcija, jer u ovakvom sustavu svoje predstavnike u zakonodavnom tijelu mogu imati i oni građani i građanke koji se nisu odlučili svoj glas dati najvećim strankama. U Hrvatskoj minimalni postotak glasova koji neka stranka mora dobiti u nekoj izbornoj jedinici da bi uopće sudjelovala u postupku raspodjele mandata iznosi 5%. Važno je pritom napomenuti da sam prelazak izbornog praga ujedno ne znači da će stranka sudjelovati u raspodjeli mandata. Hoće li? Ovisi o broju dobivenih glasova kao i o samoj metodi preračunavanja glasova u mandate. U svijetu se koriste različite metode preračunavanja glasova u mandate. U Hrvatskoj se od 1992. godine primjenjuje Dontova metoda, a ovako to izgleda na primjeru jedne izborne jedinice. Pretpostavimo da se na glasačkom listiću nalazi 6 kandidacijskih lista, to jest stranaka i nezavisnih lista. Svaka stranka istaknula je 14 kandidata i kandidatkinja. Toliko joj najviše mjesta može pripasti u jednoj izbornoj jedinici. Pretpostavimo da je po zatvaranju biračkih mjesta i prebrojavanju glasova u prvoj izbornoj jedinici na izbore izašlo ukupno 234.000 glasača i glasačica. Stranka A dobila je ukupno 24.000 glasova, stranka B 12.000, stranka C 60.000, stranka D 84.000, stranka E 48.000 i stranka F 6.000 glasova. Da bismo broj dobivenih glasova preračunali u dobivene mandate, ukupan broj važećih glasova svake liste dijeli se s brojevima od 1 do 14. Prvo, trebamo znati koje su stranke prešle prag od 5% ukupnog broja glasova u ovoj izbornoj jedinici. Na izbore je izašlo 234.000 glasača i glasačica, a 5% od tog broja iznosi 11.700 glasova. Stranka F nije dobila toliko glasova i ne može ući u raspodjelu mandata. Ostale stranke zadovoljile su taj kriterij. 14 najvećih rezultata dijeljenja postaju mandati. U ovom slučaju predstavničko tijelo iz ove izborne jedinice ulazi 6 kandidata i kandidatkinja s liste stranke D, 4 kandidata s liste stranke C, 3 kandidata s liste stranke E, te 1 kandidat s liste stranke A. Ostali kandidati i kandidatkinje neće ući u Hrvatski sabor.
O tome kako mogućnost preferencijalnog glasanja utječe na to tko ulazi u sabor, više u sljedećem videu.